U novom izdanju emisije Okom kamere Anja Elez razgovarala je sa Gospavom Pejić. Njena humanost, entuzijazam i predanost poslu spasili su život mnogim našim sugrađanima, a kako kaže, to joj predstavlja najveće zadovoljstvo. Mislim da ne bi ni u jednom poslu bila kreativna kao ovo. Mislim da ne. Koliko sam dobra, humana ili nisam, to će drugi da sude, ali u smislu tog da me vodi taj adrenalin u tim nevoljama, da ne osjećate umor, da uvijek smišljate kako olakšati nekome bol, kako na koji način izazvati one okice da svijetle kad neko je njegov ostao živ. Mislim da to se samo može u zdravstvu doživjeti, da ne postoji ni jedna druga profesija da to vidite. Okom kamere, srijeda od 20 časova, samo u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo.